Velika vijest za sve Cardano lovere, za sve vas koji imate Kardano na svom voletu, na svom stanju, za sve vas koji vjerujete u projekt Cardano Ada da će napraviti velike stvari toliko je vijest velika da je mnogima čak promakla onako ispod radara, ali Trust Wallet se potrudio da opet na svom Twitteru podsjeti sve nas koja je to velika vijest zaista za Cardano zajednicu i koja je to novost. Cardano je danas trenutno na 0.2524 u trenutku snimanja ovog videa, još dodatni 3.60% dolje. Ovo je danas čisto da vidite situacija sa 0.26 je lagano išao, išao dolje, na sedam dana kardano onako, recimo volatilno izgleda, presjek na mjesec dana, još uvijek možete pogledati kako je to išlo dolje, međutim kad pogledamo njegovu putanju od početka do danas, eto čisto znate gdje je, što je i sada imamo tu vijest za sve one koji, koji drže Cardano dugoročno i koji vjeruju da će im u periodu od godinu, dvije, možda tri Cardano donijeti velike profite, znači za, za, ne za one koji gledaju Cardano kao neki kockari, kao gameri koji će uložiti danas i zato jer već sutra ne išlo puta pet su nervozni i sve je to za njih jedna velika, velika prevara. Idemo odmah u vijest ovako, Trust Wallet, kad ste na Trust Walletu, ako imate Trust Wallet, ako čuvate neke od svojih kriptovaluta na Trust Walletu, onda znate kad kliknete na bilo koju od njih da imate opciju Send i Receive. I to je to. Pošalji kriptovalutu, primi kriptovalutu i to je to. Međutim, kad odete preko svog mobitela, preko svog uređaja koji imate, kad odete na App Store, tamo gdje ste kliknuli da skidate sebi aplikaciju Trust Wallet, e, tamo sada piše, znači, ažuriraj, Ažurirate vaš Trust Wallet i vratite se natrag na Trust Wallet i sada imate opciju uh, kad kliknete na Cardano više ne piše samo send i receive nego imate send, receive i stake. Dobro ste čuli. Na Trust Walletu od sada možete stekati vaš kardano i za to ćete dobiti u najgorem slučaju 4.34% godišnje dodatno na kardano koji već imate. Što znači, ako imate 100 kardana, dobit ćete još 4.3%, ako imate 1000, dobit ćete 43.4%, ako imate 10.000, dobit ćete 400 i nešto i tako dalje. 4.34% nije loše godišnje na vaš kardano i to je ta velika vijest koju sam htio podijeliti sa vama. A mi se vidimo uskoro već u idućem videu, a vi do tada odaberite sljedeći video koji ćete pogledati. Dajte jedan like ovom videu, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala i ja vas srdačno pozdravljam.